Vlasta Divljaš, volonterka Udruge Portić. Naša Vlasta, teta pričalica, volontira u Portiću već 7 godina i jedna je od naših najaktivnijih volonterki, ne samo u projektu Tete i Barbe pričalice, nego se ona uvijek angažira i u ostalim našim aktivnostima, posebno onima koje se tiču izravno za rad s djecom. Volontiranje je sastavni dio mog života. Bez volontiranja ja ne bih mogla zamisliti bilo koju aktivnost koju ja radim. Znači, sve što činim, razmišljam učiniti za nekoga drugoga, pritom naravno pomoći samoj sebi. Također, zadnje 2 godine Vlasta je uključena u naš projekt 3-4 Uči sad kao njegova voditeljica i tu je uložila puno svoga znanja s obzirom na to da je ona sama učiteljica. Evo, moja odluka je bila, odnosno odabrala sam baš Udrugu Portić. Ona je srodna i mom profesionalnom odabiru u životu i volim volontirati baš upravo s djecom. Evo ga. Zapravo je ona volonterka na koju uvijek možemo računati i koja će uvijek puno volje, truda i naravno sa svojim zaraznim osmijehom odraditi sve ono što treba. Znači, pričali ste o osmijehu. Mislite na druge, volontirajte, pomažite, prvenstveno osjećat ćete se jako dobro, a pomoći ćete ujedno i onima kojima je to zaista potrebno. Dajte sebe za druge.